Muhammed Aslam je danski državljanin. U Kopenhagen je došao iz Pakistana kao sedmogodišnjak. Njegova djeca rođena su u okrugu Mjolner Parken. Težnja vlasti da ukine takozvana geta dovela je do toga da su reklasificirali građane po rasnoj osnovi. Porodica Aslam sada je označena kao nezapadnjačka. Ako ste živjeli u zapadnoj zemlji, imate potpuna prava. A ako ste živjeli u nezapadnoj zemlji, nemate ista prava. Užasno je pomisliti da možemo napraviti ovakav zakon u Danskoj, u mojoj državi. To bi moglo izgledati kao hvale vrijedan cilj. Težnja ka većoj rasnoj integraciji i smanjenju kriminala. No problem je u načinu na koji vlada to namjerava uraditi, a koji podrazumijeva određivanje etničkih kvota za svaki okrug u zemlji. Dio je to niza vladinih mjera kako bi se ukinula geta u narednoj deceniji. Do tada cilj je da svaki okrug ima najmanje 70% stanovnika, kako ih nazivaju zapadnjaka. 80% stanovnika Mjolner Parkena imigrantskog je porijekla i tu nastaje problem. Danska ne može natjerati stanovnike da odu isključivo zbog etničke pripadnosti, no mogu izvršiti pritisak da se socijalni stanovi prodaju investitorima koji bi podigli kiriju. Na taj način smatraju da će se ljudi iz zapadnog porijekla, za koje se pretpostavlja da su bogatiji, tada moći vratiti. Zakoni koji se odnose na geta uključuju niže socijalne naknade za ljude koji se useljavaju u područja na vladinoj geto listi, podrazumijevaju i strože kazne za kriminalce u geto područjima i zabranu useljavanja izbjeglica u određena područja s izuzetkom Ukrajinaca. Pojedini zbog svega toga tuže tamošnje vlasti. Politika protiv segregacije fokusirana na društvene uvjete i stope kriminala bila bi ispravna, ali mi se protivimo uklanjanju ljudi iz njihovih domova na osnovu etničke pripadnosti. Bilo je pozitivnih pomaka u tim stambenim područjima, ali su mjere protiv njih sve intenzivnije. Pripadnici manjina sele iz određenih područja kako bi smanjili broj nezapadnjaka, ali ne mogu se preseliti u neko drugo mjesto zbog istog razloga. Vlada je odbila naše zahtjeve za intervju ili izjavu. Dok se nastavlja primjena zakona o getu, mnogi još ne znaju gdje će biti smješteni. Hoće li za nas, za našu djecu biti sigurno živjeti u Danskoj? S nestrpljenjem čekaju da vide hoće li njihovi glasovi biti važni u zemlji koju oduvijek smatraju domom.